razgovarali smo i nastavku dijaloga sa sindikatima javnih i državnih službi. Mi smo, kao što znate, prije sad skoro 2,5 tjedna uputili nacrte uredbi koje se odnose na državne i na javne službe, riječ naravno o koeficijentima i reformi plaća, sindikalnim predstavnicima. I danas smo, na temelju informacije koje su jutro dali ministar Filetić i ministar Malenica, u poziciji da je velika većina sindikata odgovorila na taj nacrt, dale određene sugestije, određene primjedbe. Jedan sindikat se još nije očitovao, jedan je rekao da se neće očitovati. Svi ovi drugi vrlo konstruktivno pristupaju ovoj temi i u ovom trenutku vode se razgovori između nadležnih ministara i čelnih ljudi u pojedinim sindikatima kako bismo perfektuirali određena pitanja koja su ostala na neki način još za dogovoriti. Podsjećam, temeljno načelo ove velike reforme sustava plaća u državnoj i javnoj službi, gdje radi 245 tisuća ljudi, je da plaće rastu svima. Dakle, to je broj jedan. Broj dva, da se pojednostavi vrlo kompleksan sustav koji je postojao do sada. I broj tri, da se ispoštuje temeljno načelo približno ista plaća za približno isti rad, neovisno u kojem sektoru netko bio zaposlen. Podsjetit ću da je u usporedbi ožujak 2023. ožujak 2024. Dakle, da malo podsjetimo kalendar. Vlada je donijela zakon, odnosno Sabor je donio zakon na temelju predloga Vlade koji stupe na snagu 1. siječnja. Dvije uredbe sa temeljnim zakonom moraju donijeti do kraja veljače. Dakle, imamo još nekoliko dana, dakle, nešto malo manje od 20 dana. Kada se te uredbe donesu, onda za sve zaposlene u državnim i javnim službama slijede nova rješenja temeljem novih koeficijenata u novim uredbama, tako da bi plaća za ožujak koja će biti isplaćena u travnju trebala biti ta nova uvećana plaća. Kada govorimo o financijskoj težini ove reforme, ona je ukupno, kad se računa onaj svojevrsni avans ili predujam iz lipnja prošle godine, kad smo povećali plaće za 219 tisuća ljudi, onima s najnižom plaćom za 100, onima s nešto višom za 80, onima sa još nešto višom za 60. Ukupno govorimo o 1,5 milijardi eura dodatnih sredstava za plaće u državnim i javnim službama. Prema prosječnim podacima, govorim prosječno, dakle to neće svako osjetiti na svojoj plaći u ožujku za ožujak 2024, ali srednja stručna sprema, kad se zbroje lipanj prošle godine i ova reforma koja sad slijedi, imat će uvećanu plaću za 54%. Visoka školska sprema prosječno za 43%, viša stručna sprema za 43%, a visoka stručna sprema za 24%. Ovo su važni podaci da shvatimo koji je cilj i namjera ove velike reforme. Reforma koju se niko prije naše vlade nije upustio. Dakle, ide u prilog zaposlenicima, povećava plaće, posebno vodi računa o onoj skupini sa nižim plaćama, jednako tako vodi računa o svima i respektira njihov rad i njihov doprinos društvu. I zato je naša želja da unatoč tome što su uredbe vlade jednostrani akti vlade, dakle, teoretski govoreći, misle mogu donijeti, ne konzultirati se s bilo kime i to bi bilo na snazi i primjenjivalo bi se i to je to. Ono što smo mi učinili, napravili smo jedan demokratski konzultativni proces dijaloga, razgovora sa našim sindikalnim partnerima koji su ujedno i socijalni partneri, kako bi ta rješenja koja vlada nakon onako velike reforme usvaja bila na određeni način dobro i percipirana, i shvaćena, i prihvaćena, u konačnici će povećati plaće brojnim ljudima u državnom i javnom sektoru. To je što se tiče ove teme, mi ćemo naravno definirati kako bi ono izgledalo. Dobro, vidim da je ta tema medijski vrlo interesantna, komentiraju je svi. Ajmo malo otvoriti oči i dignuti glavu. To nije loše nekada u životu. Ako malo dignemo glavu i maknemo se iz našeg malog dvorišta, kakav svijet vidimo oko Hrvatske? Svijet u kojem stalna članica Vijeća sigurnosti, nuklearna sila Rusija, dvije godine vrši brutalnu agresiju na nama prijateljsku Ukrajinu.
poginuli su deseci tisuća ljudi. Okupirane su sve skupa 4 ukrajinske regije. Anektirane su. Krim je anektiran. Čak će ruski izbori se održati na anektiranom ukrajinskom teritoriju. To se događa kad malo dignemo glavu. Kad još malo dignemo glavu, onda pogledamo prema istočnom Mediteranu i vidimo da nakon što je Hamas u svom terorističkom napadu na Izrael pobio 1200 ljudi u jednom danu, tamo izbio ogroman rat između Izraela i Hamasa. To nije daleko da. Postoji još Hezbolah, postoje Huti, postoje gađanje ciljeva trgovačkih brodova koji imaju za cilj na kraju doći u Suezki kanal i možda donijeti neku robu ili naftne derivate, recimo u Europskoj luke. To se zbiva oko nas. Ako još malo dignemo glavu, vidjet ćemo da su nam prije 4,5 mjeseca bile takve tenzije na Kosovu da je skoro izbio rat. Skoro je izbio rat na Kosovu, koji je malo bliže nego što su Ukrajina. Ukrajina uopće nije daleko, između nas je samo Mađarska, usput budi rečeno, između Kosova i Srbije. Ako pogledamo tenzije koje postoje u drugim zemljama našeg susjedstva, ako pogledamo prijetnje koje dolaze zbog nezakonitih migracija, ako se prisjetimo niza terorističkih napada na tlu Europe u proteklih 15. godina, onda nam u fokus dolazi jedna riječ, a ta riječ se zove sigurnost. Nije HDZ išao u zadnje izbore slučajno sa motom Sigurna Hrvatska. Zašto smo mi to rekli? Jer smo vidjeli u kakvim smo okolnostima. Pandemija najveća od 100 godina, energetska kriza bez presedana, koja se preljeva na ekonomsku situaciju, na socijalnu situaciju u Hrvatskoj, koja se reflektira na inflatorne pritiske i koja objektivno u Europi stvara jednu novu, drugačiju sigurnosnu arhitekturu. Imali smo vladu koja se ponašala tako da riječ Sigurna Hrvatska prevede u sve sfere svoje politike, da štiti Hrvatsku od nezakonitih migracija, da ulaže u oružane snage Republike Hrvatske. Nama je proračun Ministarstva obrane, koji je 2016. bio 550 milijuna eura, sada 1,178 milijuna eura. Dakle, u naše vrijeme, kako ja prevodim moju političku poruku u sigurnoj Hrvatskoj? Dogovaram Bradley, dogovaram kupovinu Rafala, dogovaram modernizaciju Hrvatske ratne mornarice, investiranje u niz drugih aspekata Hrvatske vojske, u niz aspekata hrvatske policije. Dakle, sve je to poruka sigurne Hrvatske. Mi u Hrvatskoj nemamo suspendiran vojni rok, kao što je nas rekao potpredsjednik Vlade Medved, već više od 15 godina. Znači, imate generacije mladih ljudi koji ne znaju ništa o određenim vještinama u ovako izmijenjenom sigurnosnom ozračju. Pa nije ova tema došla tu zato što postoji nečiji hir. Gledamo što se zbiva oko nas. Gledamo što rade druge odgovorne vlade. I nije ovo nikakav pokušaj uvođenja vojnog obaveznog roka kao što je bilo nekada. Nego se u ovakvim sigurnosnim okolnostima, kad smo malo digli glavu i shvatili što se zbiva u svijetu i Europu, u Europi i u svijetu, odlučili tražiti od potpredsjednika vlade ministra Anušića da nam on sa stručnjacima, uključivši i glavni stožer Hrvatske vojske, analizira nekoliko opcija što nam je činiti. Moramo biti odgovorni. Pa nećemo mi sada spavati ovdje i praviti se da je sve super, a oko nas krizni žarić što koliko god hoćemo. Dakle, to je smisao. I bilo kako skakanje prema nekim zaključcima kojih još nema, vlada još nije dobila formalno ništa od ministarstva obrane, mi ćemo polako o toj temi organizirati jednu raspravu da vidimo što nam i kako treba. A ono što